kolegice i kolege novinari, poštovanje, dobrodošli. Ja ću na početku početi jednom izrekom koja je ne znam iz kojeg vremena. Neka mi netko poslije ne kaže da sam nostalgičan, ali čini mi se da je ona, a to je stajalište vlade koja još uvijek zasjeda, u ovom trenutku najbitnija. Dakle, naša sudbina je u našim rukama. Znači, koronavirus evidentno možemo spriječiti samo ukoliko smo svi odgovorni i ukoliko se svi ponašamo na način da poštujemo preporuke struke. Ništa nam ne vrijedi ako će tamo neki ljudi, neki naši sugrađani, naši prijatelji, članovi obitelji 24 sata raditi, oblačiti ona odjela od kojih se mnogi bojimo, a ukoliko se mi neodgovorno ponašamo i ne poštujemo to što nam oni preporučuju. Pa stoga, evo, na samom početku ovaj našeg susreta još jednom ponavljam, dakle, poziv vlade Hercegovačko-neretvanske županije, našeg kriznog stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi, ali i kriznog stožera Hercegovačko-neretvanske županije koji je danas u punom kapacitetu će raditi, da prije svega se ponašamo odgovorno i budemo svjesni situacije koja nije, nažalost, nimalo bezazlena. Ne treba, tu je naša uloga vrlo značajna, svakako širiti paniku, ali ne treba ni pobjeći od činjenice da je situacija ozbiljna, toga smo svjedoci. Ono što je za vas ključno u ovom trenutku, ja ću vam pokušati pročitati najbolje u formi zaključaka koje je vlada do sada usvojila. Vi ćete te zaključke imati prigode vidjeti na stranici vlade, preuzeti, dakle, sa naše stranice. Mi ćemo se pokušati organizirati da svako od vas dobije te zaključke, tako da ih možete dalje kanalizirati prema javnosti. Ja sam slobodan svima vama još jednom zahvaliti na korektnom izvješćivanju do sada o svemu što se događa. Ali isto tako molim sve nas koji sudjelujemo u javnom prostoru da pokušamo biti i mi sukreatori stanja u društvu. Bojim se da mi kao medijski djelatnici ponekad izlazimo iz okvira onoga što nam je posao i onoga što nam je struka. Evo, tu neću više reći. Vlada je danas usvojila informaciju o svemu dosad učinjenom po pitanju mjera preveniranja pojave koronavirusa u Bosni i Hercegovini, te donijela zaključke kojima je uz ostalo sve mjerodavne institucije vlasti u HNŽ-a zadužila da maksimalno pojačaju provođenje svih restriktivnih i raspoloživih mjera s ciljem sprječavanja širenja koronavirusa. Dakle, vlada je na sjednici dala snažnu potporu odlukama i preporukama s jučerašnje proširene sjednice vlade Federacije Bosne i Hercegovine, na kojoj su uz ostalo, podsjetit ću, nazočili predsjednici svih županijskih vlada, a posebnu potporu dajemo odluci kojom je utvrđeno postojanje uvjeta za propisivanje mjera neposredne kontrole cijena na području cijele Federacije BiH za pojedine proizvode, te da se te cijene zadrže na razini zatečenoj 5.3. ove godine. To je, dakle, način da pokušamo pomoći da se očuva platežna i kupovna moć građana, te smo također dali potporu preporukama koje se odnose na bankarski i porezni sustav Federacije Bosne i Hercegovine, te kreditne mjere koje treba poduzeti. Također, vrlo bitno spomenuti da je vlada na današnjoj izvanrednoj sjednici na prijedlog Županijskog stožera civilne zaštite donijela odluku o proglašenju nepogode uzrokovane pojavom koronavirusa. Sukladno odluci o proglašenju stanja nepogode, aktivira se stožer civilne zaštite kao i stožer jedinica lokalne samouprave. Vlada je zadužila stožer civilne zaštite da stavi na raspolaganje sve zalihe, opreme, materijalno-tehničkih sredstava, te da u sklopu svojih ovlasti kontinuirano prati i analizira stanje vezano za pojavu koronavirusa na području naše županije i o tome izvješćuje vladu najmanje jedanput dnevno. Poradi provedbe mjera zaštite i spašavanja ljudi na području naše županije, vlada je naložila da sva županijska ministarstva, uprave i upravne organizacije, pravni subjekti i druge institucije sve svoje potencijale stave na raspolaganje Županijskom stožeru civilne zaštite, te da su općinski i gradski stožeri civilne zaštite također dužni staviti na raspolaganje sve raspoložive resurse koji će prema planovima zaštite i spašavanja ljudi i materijalnih dobara u slučaju potrebe biti korišteni na ugroženim područjima. Vlada nalaže svim županijskim ministarstvima, upravama i upravnim organizacijama, uredima i službama da se redovite i planirane programske aktivnosti obvezno usklade i prilagode novonastalom stanju, osobito one koje zahtijevaju financijske izdatke. Razumjet ćete o čem se zapravo ovdje radi. Znači, želimo da sva sredstva u proračunu koja nije nužno u ovom trenutku trošiti na bilo koju drugu aktivnost, pokušamo čuvati u slučaju značajnije potrebe.
Vlada također daje suglasnost za nabavu opreme, medicinskih i drugih neophodnih sredstava za suzbijanje koronavirusa prema članku 10 Zakona o javnim nabavama, a u svezi s člankom 187 Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Vlada prihvaća niz preporuka u svezi s postupanjem poslodavaca i radnika, a s ciljem sprječavanja širenja bolesti izazvane koronavirusom, a koje je predložio krizni stožer Županijskog ministarstva zdravstva. Dakle, mjerodavne institucije, bilo županijske, bilo gradske ili općinske, svaka u sklopu svojih ovlasti, obvezne su žurno donijeti privremene mjere ograničavanja rada najkasnije do 18 sati, a ova mjera se donosi na trajanje od 15 dana. Tu podrazumijevamo ugostiteljske objekte svih kategorija, noćne i disko klubove, kladionice, tržne centre, kinodvorane, kazališta, muzeje, knjižnice, čitaonice, kao i rad uslužnih djelatnosti, frizera, kozmetičara, brijača, pedikera i drugih u kojima se ostvaruju bliži kontakti s klijentima, osobito u objektima u kojima se prodaju prehrambeni proizvodi, osim u objektima u kojima se prodaju prehrambeni proizvodi, dostavlja hrana i tako dalje. Također je bitna preporuka da Zavod za javno zdravstvo i Zavod za javno zdravstvo Federacije BiH još jednom opetovano ponavlja da se u svim ovim našim aktivnostima držimo propisanih preporuka kad je u pitanju kupovanje, bilo u trgovinama ili boravak u banci, u ljekarni, bilo gdje, da taj razlog bude u skladu sa preporukama, dakle, nadležnih i stručnih institucija. Također smo pozvali, dakle, da se još jednom poštuju sve ranije preporuke kad su u pitanju javna okupljanja. Starije osobe, osobito osobe starije od 70 godina, bilo bi dobro da ne izlaze bespotrebno na javna mjesta, da ne koriste također javni prijevoz, a da životne potrepštine i lijekove nabavlja obitelj, prijatelji ili gdje je to nemoguće, da se kao građani solidariziramo i pomognemo tim starim ljudima. Vlada je danas uputila preporuku ljekarnama, bankama, CIPS uredima i drugim institucijama i ustanovama koje se bave uslužnim djelatnostima, da posao izdavanja lijekova, preuzimanja novca, preuzimanja dokumenata i drugih potrepština organiziraju po principu kontroliranog ulaska u potrošački prostor. Dakle, vrlo je bitno da nam se ne dogodi da u jednoj banci, u CIPS uredu, u trgovini imamo istodobno veći broj ljudi. Vlada poziva na poštivanje preporuka autoriteta vjerskih zajednica o okupljanju u vjerskim objektima, na službama i obredima. Tu očekujemo da se ponašaju, dakle, građani, vjernici u skladu sa preporukama autoriteta vjere kojoj pripadaju. Turističke agencije se obvezuju da svoje aktivnosti također usklade sa izdanim preporukama. Prema planu zaštite i spašavanja od prirodnih i drugih nepogoda u našoj županiji, u svim županijskim ministarstvima, upravama i upravnim organizacijama i zavodima odmah će se uvesti pasivno dežurstvo s ciljem izvršavanja zapovjedi Županijskog stožera civilne zaštite. Znači, imat ćemo u svim institucijama osobu koja će tijekom 24 sata biti dostupna. Vlada zadužuje Zavod za javno zdravstvo da osnaži koordinaciju s Federalnom upravom za inspekcijske poslove u svezi s izdavanjem rješenja o samoizolaciji na državnoj granici kako bi se poduzimale odgovarajuće mjere u slučaju kršenja izdatih rješenja. Na tom tragu potrebno je ostvariti punu suradnju Ministarstva unutarnjih poslova i ovlaštenih sanitarnih inspektora u smislu kontrole izdanih rješenja o samoizolaciji te da se prekršitelji propisno kažnjavaju bez iznimke. Također, vrlo bitno, telefonski broj operativnog centra civilne zaštite 121 na raspolaganju je 24 sata dnevno za primanje poziva i prijava građana vezano za COVID-19. Dakle, broj 121 je u funkciji, dakle, on je stalno u funkciji, ali od ovog današnje odluke, na njega se mogu, dakle, prijaviti svi neodgovorni građani koji ne poštuju odluku o samoizolaciji ili su pak znamo za građane koji su se vratili na prostor naše županije iz neke od zemalja koje su žarište koronavirusa, a nisu se, dakle, javili da bi im se odredila samoizolacija. Također će se osnovati županijski mobilni tim za uzimanje uzoraka, a krizni stožer Županijskog ministarstva zdravstva će pripremiti potrebni plan djelovanja toga tima. To će nam pojačati, dakle, da možemo čim prije doći do ljudi koji su eventualno nositelji za virusa.
Također je donijeta odluka da se pojača da se pojačaju epidemiološke mjere u cijepnim centrima pri domovima zdravlja. Dakle, da ne zaustavimo život, ali da tamo u domovima zdravlja gdje se trebaju cijepiti djeca ili neke druge aktivnosti, da se osiguraju način i uvjeti kako da tamo bez bilo kakvog straha djeca mogu doći iz njihovi roditelji. Također, Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi će prema potrebi poduzimati mjere mobiliziranja i angažiranja, zatim organiziranja i raspoređivanja radnog vremena, promjena mjesta rada i uvjeta rada pojedinih zdravstvenih ustanova, ali i zdravstvenih djelatnika. Vlada je donijela odluku da u razdoblju trajanja prekida nastave u osnovnim i srednjim i visokoškolskim obrazovnim ustanovama za potrebe odvijanja online nastave omogući besplatno distribuiranje obrazovnih videomaterijala putem platforme i svih drugih neophodnih i pratećih resursa za odvijanje nastave u obrazovnim ustanovama u županiji. Vlada nalaže svim rukovoditeljima županijskih ministarstava, upravama i upravnim organizacijama, uredima i službama Vlade te izvanproračunskim fondovima i javnim poduzećima u kojima je županijska vlada upravljač, da prilagode rad u skladu s potrebama posla i planiranim aktivnostima, te da gdje god je to moguće, privremeno smanje broj zaposlenika na tim poslovima, posebno da se vodi računa da o zaposlenicima iz rizičnih skupina, te o majkama djece do 10 godina starosti. Znači, to su preporuke, odluke, naputci koje je vlada danas usvojila. Sve smo ovo radili u svijetu toga da na sreću do sada u našoj županiji nemamo niti jedan slučaj potvrđenog koronavirusa. U želji da ovo vrijeme do kada nećemo imati niti jedan potvrđen slučaj što dulje potraje, dakle sve ove mjere se poduzimaju i tu je uloga svih nas vrlo, vrlo značajna.